Rekla bih da ih muči HDZ i Andrej Plenković i sustav kojeg su uspostavili. Zviždačima trebaju dvije stvari. Prije svega treba im sustavna podrška, a to znači da kada prijave neku svoju nepravilnost, da ne ostanu bez posla i egzistencije, a to se u pravilu uvijek događa. I druga stvar koja im treba, trebaju im učinkovite institucije koje će efikasno rješavati ono što su prijavili. Toga nema. Za vrijeme Andreja Plenkovića institucije su oslabljene, to znamo i sa slučajem Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa koje više nema svoje ovlasti, USKOK je bez ravnatelja, DORH praktički nema barem 40% popunjenih radnih mjesta, a uskoro će i DORH ostati bez čelne osobe u vidu glavne državne odvjetnice koja u svibnju ističe mandat. Današnjim skupom mi smo htjeli poslati tu poruku da borba protiv korupcije počinje sa zviždačima. I ako se zviždače sabotira, ako ih se onemogućava u tome da bez štete za svoj vlastiti život nešto prijave, tada borbe protiv korupcije uopće nema. Borbu protiv korupcije je sabotirao Andrej Plenković, čiji se brojni ministri nalaze u različitim korupcijskim aferama. A kakve to posljedice ima po javno dobro, po prava svih naših građana i po njihove financijske interese, jer sve ove prijave koje govore o teškim malverzacijama, teškim nekoliko miliona ili stotina miliona kuna ili eura, sve to ide iz džepa hrvatskih građana i poreznih obveznika. Ali ja bih samo voljela da možda koju riječ više o tome na što se ove prijave odnose, kažu danas prisutni prijavitelji nepravilnosti, oni su samo neki od njih. I želim naglasiti da naša današnja kritika ni na koji način nije usmjerena prema pučkoj pravobraniteljici, koja je zapravo jedna od nositeljica zaštite zviždača. Ona jako dobro radi svoj posao u okviru ovlasti i nadležnosti koje su joj dane, ali je problem upravo to što je sustav zamišljen na krivi način, pa je taj zakon o zaštiti prijavitelja nepravilnosti samo puka forma i alibi za zaštitu koje u stvarnosti nema. Hvala.